Mještani Milne su ove godine ostali bez katamaranske linije koja ih je povezivala sa Splitom. Razlog je u činjenici što nitko nije zadovoljio uvjete koncesije. Ipak, televizija Jadran ekskluzivno doznaje kako će se katamaran koji povezuje Split i Vis za nekoliko dana početi zaustavljati u Milni. Prošle godine je ukinuta katamaranska linija Split-Rogač-Milna uz Mrduju jedina poveznica dva Splitu najbliža otoka. Time je Milna ostala prometno odsječena od kopna, nažalost svih otočana stanovnika tog bračkog mjesta, ali i turista koji iz kontinenta rado odlaze na otok. Ipak, prilikom tradicionalnog potezanja Mrduje, od gradonačelnika Milne smo doznali kako je taj problem ipak riješen, i to s jedne strane pozitivno, a s druge negativno. Negativan način je način da se više, nažalost, nećemo imati katamaransku liniju sa Šoltom, nećemo biti direktno povezani sa Šoltom, ali će nas Mrduja i dalje spajati, zato mi jesmo sada tu. Ali evo, konačno Vlada Republike Hrvatske imala sluha i već na idućoj sljednici Vlade donijet će se odluka o kom će se Milna uvrstiti u državnu, postojeću državnu liniju koja povezuje Vis sa Splitom. Dakle, Milna će biti negdje, ja vjerujem, u narednih 15 dana povezana sa Splitom unutar državne linije Vis-Split. Ovakva katamaranska linija je po stanovnike Milne zapravo i bolje rješenje jer im više odgovara red plovidbe. Jer povratak iz Splita je daleko ranije nego što smo do sada imali, dakle u 3:30, što sigurno puno više odgovara domaćem stanovništvu, odnosno ljudima koji žive u Milni. Katamaran će ploviti svakodnevno, a gradonačelnik je izrazio zahvalnost koncesionaru koji nije od Vlade zahtijevao nikakve dodatne subvencije za skretanje s rute. Dakle, to je svakodnevna linija. Koncesiju na tu liniju je dobio brodar kapetan Luka. I ja se evo zahvaljujem ovdje javno brodaru zato što je i sam dao ponudu prema agenciji, prema Vladi u kojem u principu ne traži nikakva dodatna subvencionirana sredstva za devijaciju unutar postojeće linije koju je on putem koncesije dobio i koju on trenutno sada vozi. U sezoni će karta do Milne koštati 38 kuna, a van sezone 30. Otočanima će biti povoljnija, iznosit će 18 kuna, što je cijena koju su plaćali do sada, a dodatne pogodnosti će imati đaci, studenti i umirovljenici.